kratko osvrnuti, dakle, oko oporbenih inicijativa. Imali smo jutros jedan razgovor, predsjednik SDP-a Peđa Grbin i ja, dakle, i najvratnije idemo u petak sa sastankom oporbe, prikupljat ćemo potpise da se na dnevni red stavi izvješće predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića, imamo za 2020. i 2021. o stanju u pravosuđu, o aktualnom slučaju Franak. Vidjeli smo i pokušaj obračuna banaka sa predsjednikom Vrhovnog suda. Ima niz aktualnih tema, komentirao je nedavno na jednoj televiziji izmjene zakona o kaznenom postupku, koje je ocijenio izrazito negativnim, gdje premijer želi zaustaviti curenje informacija u medije, što je zapravo za nas jedan pokušaj prikrivanja korupcije, tako da niz zanimljivih tema i evo, ja sam uvjeren da ćemo uz tu, ima još jedna inicijativa zastupnice Mrak Taritaš, dakle ovaj mjesec ići sa te dvije oporbene inicijative, dakle izvješće predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića, inicijativa kolegice Taritaš. A ova inicijativa kao ne već grišto koja je Dobronića? Pa gledajte, mi ćemo potpisati, ne možemo biti protiv oporbenih inicijativa i stvarno predsjednik Sabora zloupotrebljava svoje ovlasti, ali smo skloni konstruktivnim rješenjima u vidu ovoga što je predložila naša zastupnica Selak Raspudić, gdje smo predložili, gdje ona predložila reformu takvog Sabora. Znamo često s tim opozivima ići, ja ne kažem da oporba treba od toga odustati, ali sad smo imali opoziv premijera, ne znam sad opoziv predsjednika Sabora, znamo kakav će biti ishod, ali mi ćemo dati potpis kolegici Krištu za to. Jeste li se upisali u državnu obveznicu? Ne. Zašto? Pa ne znam, nisam baš nešto optimističan oko toga i nemam neke novice da bi tu uložio. Hrvati su čini se već prešli milijardu, znači građani vjeruju? Pa građani vjeruju, sad pitanje je tko vjeruje i tko ima taj novac. Nikad se više ni stanovi nisu kešom kupovali, pitanje je koga ima, a prošla obitelj ne može u Zagrebu kupiti stan. Što to govori o našem standardu državi? Pa to govori da su razlike u društvu sve veće, da očito imamo puno tog crnog ili sivog novca koji se sad u ovom procesu prelaska na euro oprao kupovinom nekretnina kešom. To je sve dovelo do rasta cijena nekretnina. Onda imamo i sulude ove mjere APN poticaja i potpora, gdje dodatno to utječe na rast cijena. Trebalo bi sve to redefinirati i vidjeti kako omogućiti prosječnoj obitelji da riješi stambeno pitanje u Hrvatskoj. Sigurno u Hrvatskoj ima oni koji mogu kupiti obveznice i koji mogu kešom kupiti stan, ali to ne govori sve o Hrvatskoj. Zapravo to govori sve o Hrvatskoj, ali ne govori da građani Hrvatske žive dobro, nego da ima onih koji imaju. Hvala vam.